vodimo vas na putovanje. A naše odredište postaje horizont. Zajedno ćemo posjetiti daleke zemlje i istražiti nepoznato tlo. Tragat ćemo za historijom prošlih vremena kako bismo bolje razumjeli blisku budućnost. Otkrićemo svjetska čuda i netaknutu prirodu. A snove pretvoriti u stvarnost. Putnici smo. I danas koračamo u novi svijet. Grad okupan suncem sažima sve draži južnih dijelova ove zemlje. Na obalama toplog mora razvija se moderan i živopisan grad. Dobrodošli u crnomorski biser. Dobrodošli u Batumi. Za razliku od drugih gruzijskih gradova, Batumi se odlikuje toplom subtropskom klimom. Smatra se najpopularnijim i najposjećenijim gradom ove države. Njegovi posjetitelji uživaju u plažama okruženim stablima palmi, bambusa, limuna i naranđi. Prije nego što počnemo upoznavanje s prirodnim ljepotama i historijskim znamenitostima ovog grada, prošetaćemo njegovim ulicama i posmatrati stanovnike. Zdravo. Kako ste? Ovaj? Šafran. Šafran? Da, šafran. Ovo je prelijepo. Ovo je paprika. Paprika? Pikantna. To je mješavina začina. Koristi se za kuhanje. Da. Znači, to su tradicionalni gruzijski začini. Hvala puno. Od ove ljubazne gospođe smo dobili mješavinu začina za pripremu mesa. Također, dobili smo i začine koji se koriste za piletinu, kao i gruzijsku so. Hvala. Prvi put u životu da vidim toliku količinu graha i toliko njegovih vrsta. Pogledajte ovu vrstu koja nalikuje na golubije jaje. Gruzini imaju dugu tradiciju pčelarstva. U Gruziji je pronađena najstarija posuda s medom, koja datira od prije 5.500 godina. Osim toga, Gruzija je poznata i po uzgoju oraha, badema i lješnjaka. Naša posjeta tržnici se podudarila sa sezonom sakupljanja orašastih plodova. Raznolikost klime, obilje vode i zemljoradnici zaljubljeni u obradu zemlje dovoljan su garant da gruzijska zemlja donese obilati rod. Thank you.
Grad svojim posjetiteljima nudi razne oblike prijevoza i na taj način olakšava obilazak morske obale, kao i upoznavanje znamenitosti starog dijela grada. Ovo je alfabetski toranj. Visok je 130 metara i gordo gleda u pravcu mora. Na njemu su prikazana 33 slova jedinstvenog gruzijskog alfabeta u obliku dvostrukog heliksa DNK. U zaljevu Batumi uzdiže se pokretni spomenik posvećen ljubavi punoj prepreka između Alija i Nino. Ali je bio musliman iz Azerbejdžana, Nino je gruzijska kršćanka. Ovaj spomenik nije jedini prikaz njihove ljubavi. Roman kao i film oživjeli su ovu dirljivu i trnovitu ljubavnu priču. Batumi je omiljena ljetna destinacija mnogih Gruzina. Ljeto ovdje traje 6 mjeseci. Uzgred rečeno, turska granica je udaljena svega nekoliko kilometara u ovom pravcu. Sunce u Batumiju polako zalazi na horizontu. Nakon njegovog zalaska, grad ponovno pulsira životom u ritmu zaljubljenika u noćni život i zabavu. Ovo je bila prva doza adrenalina. Sačekajte drugu. Zdravo. Zdravo. Kako ste? Dobro, kako ste vi? Dobro. Jeste li spremni? Idemo. Mora do hladnog neba iznad Batumija. U ovom prelijepom gradu možete iskusiti razne avanture.
Ovaj grad na obroncima Kavkaza ima vidikovac s čarobnim pogledom. Smješten je između vinograda i borovih šuma. Gruzini ga nazivaju gradom ljubavi. Mnogi mladenci dolaze ovdje da proslave vjenčanje. Dobrodošli u Signahi. Grad Signahi se nalazi na krajnjem istoku Gruzije. To je najmanji grad u zemlji koji broji otprilike 1500 stanovnika. Grad je opasan starim zidinama koje su podignute u 18. stoljeću. Duge su 4,5 km i imaju 23 kule i 6 kapija. Gradske zidine se uzdižu i spuštaju, ovisno o konfiguraciji brda obraslih zelenilom. U Drugom svjetskom ratu Gruzini su se priključili u redove Crvene armije i borili se protiv nacističke Njemačke. Tokom tog rata ubijeno je blizu 350.000 Gruzina. Oni su poslije rata podigli mnoge spomenike i muzeje i održavali godišnje komemoracije u znak sjećanja na nacionalnu tragediju. U te spomenike spada i ovaj zid. Ovo je odlična aktivnost za koju se možete dobro pripremiti, no niko vam ne garantuje ulov. Uspjeli smo loviti pticu na koju je otvoren lov na ovom području. Seljani će se pobrinuti za njenu pripremu. Thank you.
Nema ništa bolje od konzumiranja mesa lovine neposredno nakon ulova. Na teritoriji Gruzije se nalazi veliki broj termalnih izvora i banja. Međutim, banja Caltubo je definitivno najpoznatije odmaralište. Sagrađena je početkom 50. godina prošlog stoljeća. Bila je namijenjena za odmor i liječenje najviših čelnika komunističke partije bivšeg Sovjetskog saveza. Kad sam upitao turiste zašto su se odlučili posjetiti Gruziju, mnogi od njih su odgovarali da su tu zbog mineralnih voda ovdašnjih banja. Uspjeli smo se okupati u istom kupatilu koje je koristio i Josip Staljin. Arapi su u Gruziju stigli u 7. stoljeću. Nakon toga Gruzija postaje sastavnim dijelom islamske pokrajine, u čiji su sastav ulazili i Azerbejdžan i Armenija. Prije 8 stoljeća Jakut al-Hamavi ovu pokrajinu opisuje riječima. U njoj se nalaze mnoga dobra. Nigdje kao tamo nisam vidio toliko šuma, vrtova i polja. Kada putujete ovom pokrajinom, ne morate nositi posudu s vodom, jer je svježa i pitka voda posvuda pod vašim nogama. Njeni stanovnici su blage naravi, ljubazni i lijepog ponašanja. Koža im je svjetla i mekana, a lica svjetla i crvena. Zašto putujete u Gruziju? Zbog njenih historijskih spomenika ili zbog njenih stanovnika koji su veoma prijateljski nastrojeni prema gostima ili zbog njene kuhinje bogate karakterističnim okusima. Thank you.
ili zbog njene živopisne prirode, koja uključuje snijegom prekrivene planine, šume, doline, rijeke, vodopade, izvore i jezera. Gruzija je zaista zemlja iznenađenja i svaki je dan ovdje nova avantura.